Mislim, moje prvo prodajno iskustvo bilo prodaja božičnih drva, ovih drvaca, ili kako se to kaže. Ma še me negdje, izbacit će mi 50 borova na neku autobusnu stanicu tu u Rijeci, ustavili me u 6 ujutro i ovaj, do navečer do 7. Smrzo sam se, još mi se prsti slijepili i ona. Prodaja je samo još jedan od naziva za, za umjeće i e, sposobnost uzrokovanja promjena u svojoj okolini jako je tak, gotovo nevidljiva linija između toga da budem uporan u tome da te pokušam nekako promijeniti i tvoje mišljenje, a napravi milimetar pogrešnog koraka ili kažem nešto pogrešno i već sam na strani napornosti kad ti fakat ide na živce i ti želiš čim prije završiti naš Dame i gospodo, dobrodošli u još jednu epizodu LUT podcasta. E, naravno, kao i svaki puta do sada, e, s vama istražujemo, to jest sa gostom također istražujemo ovaj koncept uspjeha. Pa evo, nadam se da, da, da će vam e, Danijelovo e, razmišljanje, način razmišljanja i njegove ideje koje ga vode kroz život, da će, vama, da će vama pomoći i na vašem putu. E, Daniel e, Bičanić, evo, sjedi Ovaj sa druge strane u Viškovu, jel tako? Tako je. U Viškovu, Daniel je na engleski sales trener, na hrvatski trener prodaje. Pa, evo Daniel ako možeš se kratko predstaviti eh, publici uh -huh. i reći i meni i publici evo kako si došao do, do, do ovog trenutka, ovaj, u kojem jesi sada? U... Uh -huh. uh -huh. O, koliko smo rekli da će ovo trajati pa do, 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 dobar dan dobar dan svima koji gledaju i koji su se odlučili ovo gledati, na čemu sam zahvalan hvala tebi na pozivu ugodno si me zanadio ovaj tjedan i tamo uhvatio kad sam ovaj, lagano ovaj, krenuo sa godišnjeg radi, tako da sam još malo zahrđao pa mi je, a, ovaj, oprosti ako nešto bubne bez veze a, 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 pa da ja sam prodajni trener a, evo nekih 15 godina a, ušao sam taj posao kako god obično biva o, posao ili profesiju ili poziv nemam ja pojma kako to nazvati slučajno a, ali sam se pronašao, uživam u tome a, radim tu lokalno, za mene lokalno znači od Slovenije do, do, do Kosova radim u Europskoj Uniji fokusiran uglavnom na savjetodavnu prodaju, prodaju proizvoda usluga dodane vrijednosti, kompleksnog karaktera. I, i a kako sam to do, došao tu do ovog trenutka gdje sam sad, osim što si me ti pozvao, ono, mislim da ima tu, ima tu za pričati, ovaj, kao i svako drugi koji je sjedio pred tvojim mikrofonom, ima, postoji neka priča. Ok, ajde da čujemo tu priču. Znači, kako si došao do ove pozicije trenutno, ovaj, kako se zove firma ovaj, koju si ti osnovao? Zove se Bičanić, consulting. consulting. vrlo, da, vrlo originalno, da, Vrlo, vrlo kreativno. Da, da. Pa ne znam, ja, znaš, to, to je, ako ćemo krenuti s imenom, ja sam do 2000, ja sam 2007. postao samostalni trener. Do tada sam proveo neki dvije, tri godine radit uh, radići u branši uh, za druge tvrtke, međutim, onda sam neko osjetio ovaj, uh, poziv da, da da stvari počnem raditi kako bih ja želio, ne smatram da su ispravne, ali kako bih ja želio, a za to onda čovjek jednostavno mora ovaj, napraviti taj korak i otići. Mada sam, mada sam ja poduzetnik praktički od 2002. godine kada sam ovaj, od, osnovao taj svoj obrt e, tako da ima sad već 19 godina. E, krenuo sam sa nekim tim buildingom, e, to je bila moja ideja 2002 godine. E, Pričao sam na jednom drugom podcastu kako je to sve bilo, ono da naravno kao i svaki drugi poduzetnik sam propao, naravno. ovaj, Mislim, propao. Da, napola propao, ma propao. I ovaj, iz toga nešto naučio, malo se vratio raditi za nekoga, ali onda evo, kao što rekoh, odlučih se tada osamostaliti. Ovaj, I ono, kao i svaki drugi poduzetnik, borba, preživljavanje, prvih četiri, pet, šest, možda i sedam godina, u smislu stabilizacije, stvaranja nekog imena na tržištu, stvaranja nekog kruga klijenata, te prepoznatljivosti. I onda, razvijajući se kao trener, upoznaš ogroman broj ljudi, ogroman broj branši, i specifičnosti svakog tržišta, specifičnosti svakog biznisa i onda sve to na kraju danas čini mene ovaj, ono kao trenera i u mom nastupu i u načinu kako vodim treninge. Um, evo, pričali smo ranije o tome kako nastupam pred tom nekom ciljenom publikom putem društvenih mreža. Um, ali znaš šta je meni najvažnije? Najvažnije mi je što je da mi je zabavno. Um, ovaj, to mi je... Da imam svoju slobodu, to, znači to je broj jedan, ja sam ti... Ovaj, Uh, znaš, imaš one testove, disk, ovo, ono, sve ti neki psihološki testovi i svi do jednog mi govore da sam taj neki tvrdoglavi uh, vuk, samotnjak koji ovaj, uvijek pokušava no, raditi. puno. Da, i to, mislim, znaš, meni poduzetništvo ne znači, uh, no, mislim, novac od novca svi živimo, da se razumijemo, nećemo se lagati, nema to ništa romantično ali ono što meni poduzetništvo daje tu moju slobodu um, a, koja, je meni, koja je meni osobno na, na, na mjestu broj jedan mm -hmm. i e, to zaista cijenim i to dan danas cijenim i to činjenicu da mi je zabavno izrazito cijenim da, da guštam u tom svom poslu da uvijek pronalazim neke nove načine e, kako se izražavati, kako biti od koristi mojim klijentima o, i nadam se da će to još dugo dugo potrajati Ajde mi reci zašto si se zaljubio u prodaju i šta je, šta je, šta je u prodaji toliko ovaj tebi interesantno da si evo, godinama, godinama u, toj, u toj niši a pogotovo da si se odlučio trenirati druge kako da, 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 bolje, da bolje prodaju da pa ima više razina odgovora na to pitanje. U prodaji sam ja završio više manje, ja sam ti slučajan, ja sam ti završio hotelsku turističku školu, opatio nomad prije 20. godina, a, otišao u Njemačku studirat. A, i moja ideja je nekako bila da ću ja raditi u turizmu, mislim tu živim na moru, neka, na što je onako logično. A, mm -hmm. Međutim, onda, onda te život odvede u nekim drugim smjerovima, počeo sam raditi za neku ekipu uh, koja je otvorila, iz Austrije su došli, otvorili su tu uh, tvrtku u Hrvatskoj, među ostalim su se bavili edukacijama, pošto sam ja dobro znao Njemački, prvo su me uzeli da, da, da im pomognem oko, oko prodaje, oko toga svega. Ja ono prodaje nisam imao, mislim, moj prvo prodajno iskustvo bilo prodaja božičnih drva, ovih drvaca, kako se to kaže, Jelki. Jelki, da, ovaj, prije 90. ne znam, četvrte ili treće, ne znam koliko smo 15-16 godina, sjećam se još da su mi prsti bili slijepeni od smole i da mi je bilo izrazito neugodno. A sigurno o, nije bilo ni toplo, jel? Ma šutnoše me negdje, izbacit će mi 50 borova na neku autobusnu stanicu tu u Rijeci, ustavili me u 6 ujutro i ovaj, do navičer do 7, smrzo sam se. Ovo, još mi se prsti slijepili i ono. Tako dakle, da to moje prvo ovaj, prodajno iskustvo nije baš bilo ugodno. Nit sam ja nešto smatrao prodaju nečim što mene dramatično interesira, nego je došlo nekako jednostavno. A onda hmm. malo po malo bavivši se uh, uh, tim poslom, uglavnom, kažem, ili u hotelskoj industriji ili, ili kasnije u industriji edukacija, učiš, razvijaš se, shvaćaš da postoje neki bolji način, i manje bolji način. Sofisticirani, da i se, se to razvija kad ja gledam sad prodaju prije 20 godina kad sam ja krenuo i prodaja sad to su to su ogromne razlike i ovaj, sve u svemu tome čovjek onda uči a, a, prvo od drugih a onda na, na temelju vlastitih iskustava a u, u, prodaju danas znaš mi treneri ćemo često reći a, kako bi obrazložili svoje uh, postojanje i uh, pod ovim plavim nebom, da je, uh, prodaja je sve. Tako je. To je, ne znam, čuo za taj pojam. Jesam. Da, ovaj, uh, i mislim, kužim logiku iza tog, iza tog načina razmišljanja. Mene je nekako moje iskustvo otišlo, odvelo u drugom pravcu. Ovaj, ja prodaju gledam kao samo još jedan naziv za nešto puno veće a što je nama svima u životu jako važno. A prodaja je samo još jedan od naziva za za umjeće e, sposobnost uzrokovanja promjena u svojoj okolini. Vrlo dobro. E sad ima još i bolje ako želiš, ovo ovaj, ulazimo u duboke filozofske vojske. Ajde, ajde, Razem, ajde. E, volim, naš, ti, volim ti, ja to. Svašta izlazi iz ove moje čelave glave, ovaj. <laughs> Mislim, sam to jednom prilikom, ona opet šaljivo objavio na LinkedInu, o, imao sam taj neki ha trenutak i onda sam shvatio da u biti mi kao bića, ali kao sva živa bića koji tu su na ovoj planeti, ovisni smo o svojoj sposobnosti prihvaćanja i uzrokovanja promjena u našem okruženju. Ok. Mislim, kako ćeš, kako ti se dogodi neka promjena, kako ćeš je prihvatiti, kako, kako ćeš se sebi obrazložiti, kako ćeš se prilagoditi. A s druge strane, ako ti želiš uzrokovati neku promjenu u svom okruženju kako ćeš to napraviti. Sad nevezano da li je ta promjena nešto da ideš zidat, ko što sam ja tu sad zido neki zid, ili ovaj, promijeniti nešto oko, u ljudima oko sebe. A to može biti u situaciji da si prodavač pa želiš promijeniti nečije mišljenje, možda si poslodavac pa želiš promijeniti mišljenje svojih djelatnika, možda si političar pa želiš promijeniti mišljenje svojih glasača, možda si liječnik pa želiš promijeniti mišljenje svog pacijenta. Možda si djelatnik pa želiš promijeniti mišljenje svog šefa, možda si suprug pa želiš promijeniti mišljenje svoje supruge, e, ili otac pa želiš promijeniti mišljenje svoje djece. Znači, svi se mi o, o, baziramo na našoj sposobnosti promjene koju želimo uzrokovati kod nekoga. U slučaju transakcije dobara i usluga za novac, to se zove prodaja. Tako. U slučaju vođenja, menadžiranja ljudi, to, to, je onda upravljanje ljudima. Znači, ali sve je to po meni jedna onako ista priča. To je jesmo li u stanju i na koji način pokušavamo stvoriti, uzrokovati promjenu u našem okruženju. Evo, tako ti ja to gledam. Vrlo sam te pozorno pratio ovaj, i milijardu pitanja mi je palo na pamet dok si pričao ovo ja, sam, ja, ja isto ovaj, kad god razmišljam o nekim vještinama ja ti to pokušavam e, postaviti više pitanja zašto i doći nekako u dublju, dublju nekakvu strukturu ovaj, svega toga pa sam ja uvijek sebi govorio šta je proda nego ništa drugo dio komunikacije jel tako mm -hmm. a onda šta je komunikacija zapravo komunikacija sama po sebi kao vještina može nama pomoći da budemo kvalitetniji prodavač ili što god ali popularno na engleski ovaj, ljudi, ljudi kažu mindset, možda bi na hrvatski bilo mentalni sklop ili mentalitet mm. jedne osobe. Ja mislim da je to baza, to je baza svega, znači način na koji mi razmišljamo, uvjerenja koje imamo, kakva je naša percepcija ili pogled svjetonazorom no, općenito je, naš filter za, za svijet koji vidimo tu realnost, iz toga sve kreće onda do te komunikacije onda na, na vrhu svega toga to ispada ta prodaja. A ovo mi je vrlo zanimljivo kako si ti rekao da to je zaporo sredstvo pomoću kojeg mi mijenjamo svoju imamo mogućnost ili možda je sposobnost promijeniti svoju okolinu, to je pogotovo ovaj, mislimo na ljude na, na njihov način razmišljanja, možda na njihova uvjerenja i tako dalje. Vrlo, da, vrlo, vrlo interesantno. Po meni je sklop kako si ga ti ne, ja, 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 se neko, ja se bavim više skillovima nego mentalnim sklopom. To ostavlja ljudima koji se tu bolje ovaj, razumiju. Mada sam u potpunosti duboko svjesna činjenica da prvo ide mentalni sklop onda idu vještine. Tako. Dakle, ja se odlučio baviti ovim vještinama. Ali da rezimiram, za mene je, je prodajni vještine je samo još jedan naziv, situacijski naziv za isti set sklop vještina koje nam inače trebaju u životu. Tako da možda mi malo prodani treneri pretjerujemo kad govorimo da je prodaja sve, pa si uzimamo previše, kako bih rekao... Zasluga. Zasluga. Proda je samo još jedan naziv za uh, isti set vještina koje nam trebaju bilo gdje u životu. Možda tako. će tako nekome onda uh, biti lakše, uh, jer, znaš, ono, kad neko kaže, joj, znaš šta, ja ne volim prodaju ili... Uh, neka se ne bi bavio prodajom A to onda, mi, onda, ovaj, onda, mi, onda, ja, onda ja to shvaćam ha ok ti ne želiš koristiti taj set vještina u okruženju kojeg zovemo prodaja uh, pa ga pitam kako inače pokušavaš taj isti da li koristiš taj isti set vještina negdje drugdje tako. Kao, a onda se to zove drugačije, to se zove odgoj, to se zove vođenje, to se zove upravljanje, to tako. se zove utjecanje. To Samo se zove... pitanje konteksta da. koji je kontekst? Da, a set, vještina, svi smo mi ovisni o tome još jednom da, da, pa ću prestati, ovisni o našoj sposobnosti da uzrokujemo te promjene. Ako, ako ta tako želimo ili nam treba u životu, a isto tako, naravno, to opet je jedan drugi dio kojim se ja ne bavim, to, to, je taj sposobnost prihvaćanja promjena i suočavanja sa promjenama. To je još jedna, ovaj, ali opet to je nešto čime... To možda nekad, nekad se kao coach, jer isto radim kao coach, onda tu odem. Pa kao coach nekad pokušavaš pomoći nekome da se suoči s nekom promjenom ili da prihvati tu promjenu ili da je prih... ono. A da, tako da ajde može se reći da se bavim i ovim dijelom kako uzrokovati promjenu, ali i ovim dijelom kako prihvatiti promjenu. Suočiti Jasne. se s promjenom. Jasno. Ajde da probamo naći jednog, jedan avatar recimo u publici. <coughs> Na primjer, e, Marko Perić. Dobro. Marko Perić radi u jednoj firmi u srednji, srednjem menadžmentu E, i marko misli da ima super ideje ovaj, ili je uvjeren da ima super ideju i hoće tu ideju nekako prezentirati svojoj upravi e, prenijeti znači možda se čak i kroz vrijeme pokazalo da je marko ovaj, imao dobre ideje i da, da, da je uprava kroz neko dogledno vrijeme ovaj, sama kasnije onda došla do tih zaključaka i implementirala nešto svoje poslovanje a šta Marko radi krivo da, da, da nikako da uspije uvjeriti tu svoju okolinu da, da, je, da je ta odluka ili da je taj put dobar za njih iako se to pokaže kasnije kroz nekako određeno vrijeme pa Marko Perić je vrlo vjerojatno postati poduzetnik Postat će poduzetnik jel da ne zezam se mada je to znaš moguće da nije ovaj uh, nije to jednostavna situacija kojoj se on nalazi on se uvijek nalazi između Čekića i nakovnja i još ako tu imaš neke svoje ideje koje želiš, ali opet kažem, radi se o, o, o umijeću o, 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 utjecanja i uzrokovanja promjena kod stavova o, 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 njegovih pretpostavljenih koji bi to trebali, o, koji bi to trebali, o, njegovu ideju, ako mislim barem prvo razmotriti, a onda nadajemo se i prihvatiti ako je ona legitimna i, i korisna. A on bi se trebao postaviti na isti način kao je ako recimo da radi u prodaji. Uh -huh. Trebao bi tu komunikaciju, taj pokušaj, voditi istim elementima kao kad pokušava klijenta uvjeriti u, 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 ili kupca u, u nešto vezano za svoju ponudu. A, treba pristupiti strateški, promišljeno, a, a, imati nekoliko varijanti pristupa, pristupiti možda dugoročno, naći dobre argumente, saslušati drugu stranu u onome što je rečeno, prepoznati potencijal, da oni onda i prihvate njegovu ideju. Problem je u tome što mi gledajući te. te sad neću pričati o prodajnim vještinama, nego u vještinama promjene kod drugih, kako okay. će to nazvati. Izazov je pošto ponekad mi to nekako držimo u ladicama. Naš. Ako sam prodavač onda koristim to i to sam milijun puta o, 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 vidio na terenu jer sam dosta često bio baš na terenu sa ljudima provodio dane s njima na radnom mjestu obilazeći o, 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 njihove kupce i tako dalje onda recimo vidim o, to, sa markom perićem sam na terenu obišli smo njegove kupce on je super dan imao odlično je koristio svoje vještine da bi nekome promijenio njegovo mišljenje da bi ga naveo da naruči, dodatno naruči, naruči nešto novo, da ostane kao kupac, šta god već. I onda se vratimo u tvrtku njegovu i onda on dolazi s tako nekom idejom kod svog šefa, sa recimo sa feedbackom kupaca koji govore da bi firma trebala nešto dodati, promijeniti. I zanimljivo je da Marko u okruženju sa kupcem super koristi svoje vještine mječ... promjene mišljenja ljudi. Ali onda dođe u, u firmu i pokuša isto tako promijeniti mišljenje svog šefa, ali to da napravi na tako jedan, da oprostiš, glup, neučinkovit. Mislim da tako isto pokušaš, ja onda sam znao ljudima reći, ja pitaju me, onda ja kažem, vidi, ne, ne razumijem, tu si napravio sve kako treba, poštivao si temeljne principe uzrkovanja promjene, onda dođeš u firmu i to napraviš kao da ti je kao da, kao da si ono zeleni za ušiju ono još ti sve curi ne razumije i onda sam shvatio da ljudi vrlo često to onako drže u ladicama ok ako pokušavamo uzrokovati promjenu kod kupca to je prodaja to držim u jednoj ladici međutim ako želim nešto promijeniti kod mog nadređenog da prihvati moju ideju onda, onda ne koristim to isto nego to u nekoj je... a ne razumiješ šta ti želim reći nikad na ovaj način nisam razmišljao ovo genijalno i totalno si u pravu da Znači, je. da imamo mislim, isti ne znači pristup. ne znam da li sam u pravu, ali to je, to je nekako moje je mišljenje. Evo, iz, iz, iz mog mišljenja, ja mislim da jesi u pravu. Jer kad bi imali isti pristup, što ti kažeš, ovaj, profesionalniji nam je pristup i možda smo ovaj, pažljiviji ovaj, na, na detalje, na način komunikacije, kako prenosimo poruku i tako dalje, kad se radi o kupcima, ovaj, nego onda kad dođemo unutar svoje organizacije sa, sa svojim eh, nadređenima, ovaj, malo pristup je drugačiji, da. Naravno, mislim, ti ne možeš na isti, ne, to je kupac, ovaj nadređeni, naravno treba poštovati specifičnosti, ali način kako ćeš uzrokovati promjenu nečijeg razmišljanja je, je skoro pa identičan. Primjenjujući Tako. možda na, drugači, na drugačiji, nekakav modificirani pristup. Ali, znaš, pre, rekao si prije nego što smo započeli da si vidi onaj moj title u Linkedinu da respektiram tuđu je. inteligenciju. Recimo, to ti je nekako u zadnjih godina postao moj unutrašnji moto. Ovaj... Ajde da kažemo na glas ljudima. Znači, a sales trainer who respects your intelligence. Da, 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 da. Ovaj, naš nekako mi je ono, titel je važan na Linkedinu, mislim to je nešto što objašnjava ljudima dodatno koji je tvoj tvoj neki drive, moto, vrijednosti. Uu. I dosta je to važnije. Onda sam nekako shvatio da mi je ono postalo za... Jer nije tako uvijek bilo. Nisam mm -hmm. ja uvijek respektirao tuđu inteligenciju, da pače. Ovaj, radio sam ja svakakve gluposti kao trener i kao prodavač, ali onda valjda nekako s godinama shvatiš da, da ti ljudi koje ti pokušavaš uvjeriti u nešto, imaju svoj mentalni sklop, svoj način razmišljanja, konačnici svoju inteligenciju, svoju neku kognitivnost, viđenje svijeta i to moraš respektirat i na taj način onda pristupit. Potpuno, potpunosti poštujući jedinstvenost svake osobe, svakog klijenta, kupca, kolege, kolegice i tek onda možeš započeti nekakvu ovaj kvalitetnu komunikaciju i pokuša uvjeravanja promjene. Svi smo mi, ono što kaže stara narodna, sto čudi, sto ljudi e pa svaku tu čud ti moraš respektirat poštovat i, i prilagoditi se uh -huh. e, e, i to je znaš to je sad evo ako me pitaš ono da se vratimo na ono pitanje šta je prodaja mislim evo to ti je za mene možda malo predugo je to trajalo sve ali tako ti ja vidim, mm, tako, tako, ja vidim ovaj, tako ti ja vidim to što ja radim ja u konačnici trenutno vidim svoj posao ili, ili poziv u tome da pomažem ljudima unaprijediti njihove sposobnosti izazivanja promjene u svom okruženju mm. pokušavam to nekako skratiti ali mi ne ide <laughs> je ne mislim da, da je definicija odlična ja nisam barem razmišljao publika ljudi koji gledaju će sami za sebe reći da li su oni vidjeli tako prodaju ali ono što je meni interesantno kroz ovo sve što si ti rekao do sada znači jako mi je interesantan taj kontekst te vještine uzrokovanja promjene znači ako je kontekst nekakav poslovni, možeš reći da je, da je prodaja, ako je, ako je kontekst nekakav roditeljski, između roditelja i djeteta možeš reći da je odgoj i tako dalje. Ajde da se, da se, kratko onda dotaknemo to, toga što sigurno jako puno ljudi se pita to ako se radi o vještini uzrokovanja promjene, malo o tom moralno-etičkom aspektu ovaj, uzrokovanja promjene. Da li se tu onda radi možda o nekakvim tehnikama manipulacije, e, pošto moraš utjecati na, na nekoga drugoga, što zapravo možda i dovodi do, do, do toga da, da ti nek, na nekoga utječeš, da dođe, ovaj, da se tebi pokori, da tako kažem, i da, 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 da se ponaša onako kako tebi paše jel? da pa ne znam pokušat ću sad biti kratak jer mislim da, da, da i odgovor bi trebao biti tu kratak barem što se tiče mog stava e, e, razlika između manipulacije i uvjeravanja jest uzrokovanja isti je to vrag tehnike su apsolutno iste Koncepti, pristup sve je tu isto e, samo je u pozadini motivacija onoga koji pokušava uzrokovati promjene ona, ono što je bitno da li je moja motivacija e, isključivo Jednostrana sebična, egoistična. E, I razmišljam li ja isključivo samo za, o vlastitoj koristi koju ću, e, do, do koje ću doći time što ću i, š, e, e, ići na štetu tuđe koristi. Onda je to manipulacija. Ali ako sam ja uvjeren, dokazano mogu tvrditi da to što ja želim kod tebe uzrokovati šta god to bilo u tom trenutku tebi donosi također koristi onda je to pozitivno jer u konačnici stalno se nalazimo u situacijama gdje vidimo da bi ljudima na neki način trebalo pomoći da im možemo pomoći opet ne govorim samo o biznisu uh -huh. međutim s druge strane vidiš da ti ljudi ili nisu svjesni svog problema ili nisu svjesni da imaju neke poteškoće da imaju neke prepreke da bi moglo biti bolje da, da, da ukoliko nešto učine da će im život biti lakši kvalitetniji jer inače bi sve bilo vrlo lako znaš sve bi bilo vrlo lako uzet ću banalan primjer iste metode koristiš da li, da bi uvjerio kupca da, po mom mišljenju, da bi recimo on kupio tvoj proizvod ili uslugu jer znaš da će mu biti to korisno, jer znaš, da će, znaš da će, uvjeren si, već si vidio milijun puta tu situaciju, i znaš da će mu biti dobro, i isto te tehnike ćeš koristiti recimo da bi uvjerio nekoga da prestane pušiti. Ista, ista je metoda, isti je pristup, isto to poštovanje tuđe inteligencije, Uh, v, kažem ili, ili su barem vrlo slične tehnike. E sad, tu iste tehnike možeš iskoristiti da bi ne znam, naveo nekoga da, uh, da kupi neki proizvod za kojeg ti znaš da će za godinu dana se pokvariti ali bolite John. Bitno da si mu prodao. Mm. Isto, znači, sve isto mislim da je pozadina ta u kojoj na moja nekakva uh, motivacija osobna tu onda igra ulogu. Imam tu negdje Znam tu negdje knjigu na njemačkom, nažalost nema je na hrvatskom, ali bi preporučio ljudima da je, li sam je već neko poklonio ili, ili, dao, zove se na njemačkom knjiga manipulacije. Jedna fantastična knjiga na njemačkom, crna knjiga manipulacije, baš onako crna knjiga, ne mogu je sad tu, nije negdje, ne mogu je naći. <laughs> Super. Kad si to, kad si to rekao, ovaj, Sjetio sam se jednog Njemca koji je bio odličan prodavač. Da, pa oče, Njemci su dobri, njemci su dobri Evo, To ti je, to, to, to ti ovaj, ba, sjetio sam se Hitlera, ovaj, <laughs> i, i on je, on je ovaj, super, super zapravo primjer za ovo o čem smo sad malo prije govorili, ovaj, o motivaciji, o na, namjeri, recimo, kad, kad ideš utjecat na, ne, na nekakvu promjenu, je li tako? Da. Ovaj, Da. Niko ne kaže da on je on je bio super vješt ovaj, sa, sa svim tim, ali namjera možda bila malo onako. Da, e, ma, govira, to je doba, dobar primjer evo. Je, ekstreman, ja, ekstreman. Pa ja, mislim ekstreman, to se dogodilo čim se dogodilo više nažalost nije ekstremno. O, ja sam čitao negdje nedavno nek, nedavno prije par dana čitao neki članak negdje da čak i nije da čak i nije njegova sposobnost retorič, retorike. Uh -huh. Bila ta koja bi dramatično utječala, utjecala Uh, barem u ono vrijeme, sad dolazimo <laughs> skroz drugu bandu, ovaj, kada se još moglo glasati u Njemačkoj pa da su glasači dramatično mijenjali svoje mišljenje u korist njega i njegove stranke tada, to se put, po istraživanju tog javnog mijenja onda nije utvrdilo. Ono što se smatra u tom, tom članku je da je propaganda mašinerija koja je radila u pozadini bila ta koja je donijela to sve. A on je samo neko bio najvidljiviji u tom svom nastupu. I, tako tako je. da i to ima sigurno još neka dodatna ovaj, priča koju se trebali istraživati, ali dobro možda o tome neki drugi put. Tako je. Ajde, ajde još e, znači trudim se i evo iz, iz intervjua u intervju pokušavam ovaj, biti spretniji u tome, isto interviranje vještina kao i bilo kao mm -hmm. koja druga vještina. A jako često mislim na tu svoju publiku, znači na ljude koji će to pogledat, eto, ti jedan ili ti jedna koja će, koja će ovo pogledat. Ba, barem, barem jednoj osobi da pomognemo. E, ja se sjećam sebe dok sam bio mlad, dok sam bio mlađi, ra, recimo 20, tamo sredina 20-ih kad sam krenio raditi ovaj prodaju, kod nas je to malo kontra, sam ti rekao prije emisije da je to mm. kod nas nabava. Uh, imao sam taj na engleski zvan imposter sindrom. Mm -hmm. Ne znam, si, nadam se da si čuo mm -hmm. za, za taj termin. I sjećam se kad sam dolazio, znao sam ići kod direktora nekih velikih firmi, znaš. I ovaj, onda ja dođem onako i onda sam se trudio pustiti brado, pa da izgledam malo starije, pa uh, tako neke stvari. Ovaj, pa uvijek pokušavaš sam sebe staviti svoju vrijednost, ono, u jednaku vrijednost kao, kao te osobe velike kod koje kod ideš i osjećaš zapravo ta, imaš, imaš taj osjećaj nekakve manje vrijednosti no kao ja ne pripadam tu kao šta ja, šta ja radim tu, to je taj imposter sindrom. Šta bi rekao mladim ljudima koji, koji prvi puta kreću u, u, u taj svijet prodaje e, kako, se, kako se nosi s tim i kako se postaviti kod toga? Odgovor ću te na ovome što sam ranije rekao, što god možeš učiniti da budeš uvjerljiviji i da kvalitetnije uzrokuješ promjenu kod sugovornika imajući na umu da imaš etičnu i poštenu misiju iskrene pomoći drugoj strani svako sredstvo u ratu ljubavi i prodaji sve je dozvoljeno dogod god ovaj, imaš um, časne etične moralne i poštene namjere to što će neko pusti bradu kao i ti, što si to da činio, neko će možda bi sebe malo napirlat, naš, na baci koji biser na sebe, metaforički rečeno, da bi, da bi izgledao uvjerljivije. I ako mu to prođe, a na kraju on uspije realizirati svoju zadaću, a to je da je uzrokuje promjenu i da toj osobi nakon te promjene bude bolje, ono, pucaj. Samo da nije fake. Da nije fake da se vidi iz aviona. E, to je ta tanka linija, ovaj, e, koju ne bi trebalo prijeći. Ajde, to je, ajde da se dotaknemo onda malo tog dijela. E, šta, šta znači biti fake, recimo, u prodaji? Ovaj, i kako neko ko, ko recimo, iz nekakvih razloga, ovaj, više nije autentičan, može se vratiti tome, onako, opustiti se i i ono, pokušati to napraviti što, što prirodnije, da, da, da nije ono nekakav... Jer uglavnom ljudi kad pomisle na, na osobu koja je prodavač, on, oni pomisle na... Ja mislim da je to najčešći stereotip prodavača ono, prodavač automobila, ono, car salesman. Pogotovo nekako kroz američke filmove, da su to ono neki ulickani frajeri u odjelima koji ti hoće uvaliti nešto, jel? I, i kako onda postići to da, da, da to sve izgleda onako organski e, smireno, ležerno da se ta druga strana osjeća ugodno. E, baš da bude što prirodnije. Pa vidiš, evo sa, e, samo kratka crtica vezano za taj e, stav ljudi prema prodavačima koji danas je dosta prisutan ono da su prodavači nešto ljigavo i nešto napadno i agresivno. Mm. Mi smo to smo sami sebi krivi, da se razumije. to je jednostavno činjenica. Ovaj, nema to veze sa ljudima, ljudi reagiraju prirodno. Naš je problem što mi nismo stvorili dojam o toj branši na način da, da, da ljudi to gledaju uglavnom pozitivno. Mislim da to nije prisutno samo kod nas u Hrvatskoj, nego što si rekao, ima raditi u Njemačkoj, Austriji, inozemstvu i tamo svi imaju prodavači taj status taj, taj, taj izazov pred sobom što se tiče fejkanja pa to ti je znaš, e sad opet ulazimo na one um, prodaja ili umijeće uzrkovanja promjena ali ja ću se opet nazvati prodaja prodaja je puna tankih linija koje čovjek ne smije prijeći i što si duže u tom poslu shvatiš da ovaj, ili čovjek shvaća da da je to, ko, to je kao neko čudno minsko polje ili nekakva paukova. Ili ne, znači, puno je nekih tanki linija i to je ono što ja uvijek navodim kao ono poštivanje tuđe inteligencije ili, ili kvalitetan stav. A, a jedna tipična tanka linija je uvijek o njoj govorim je između upornosti i napornosti. Znači, jako je tanka gotovo nevidljiva linija, između toga da budem uporan u tome da te pokušam nekako promijeniti tvoje mišljenje, da, a napravi milimetar pogrešnog koraka ili kažem nešto pogrešno i već sam na strani napornosti kad ti fakat ide na živce i ti želiš čim prije završiti naš razgovor. Tako. Isto je u fejkanju ili problem fejkanja ili toga da čovjek nije svoj autentičan. A što god ti činiš da bi bio autentičniji ili da bi, da bi, dao, da bi postao uvjerljiviji, iako to možda čak i malo uključuje da ćeš eto, napraviti nešto na svom izgledu ili nešto u svom nastupu ili načinu kako govoriš. Sve je to ok, dogod to ne pređe tu tanku liniju gdje će čovjek, a zanimljivo je da se to po meni ne događa ljudima ovdje, toj osobi koju pokušavaš uvjeriti u nešto, ono ti ne događa se ovdje nego se događa tu. U, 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 našom, u želucu, jer ljudi jednostavno osjete da nešto nije u redu. Um, puno češće i puno prije nego što će to zaključiti kognitivno nekom logikom i to su te neke ono fine linije naše sad kako valjda čovjek skuplja iskustvo godinama bilo kao prodavač bilo kao menadžer kao bilo koja osoba koja se bavi promjenama postaješ, postaneš osjetljiviji na te tanke linije lakše ih prepoznaješ lakše mm. ih uh, vidiš respektiraš i onda i on, onda staneš Do, kad si mlad ali misliš znaš šta moj savjet je kad si mlad radi sve uh, uči se ozlijedi Griješ. se uh, mm. griješi, padaj ustaj je to jedini način ok, pokušaj učiti od drugih pa smanji količinu grešaka ali jedno, jedno, jedno kako ćeš čovjek zaista naučiti da da krene sjedne u taj auto kako ja to kažem i kreni voziti ovaj samo nemoj baš previše prometnih imati u tom svom prodajnom nastupu mislim A, ali onda ćeš shvatiti da, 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 da te linije su svuda oko nas koje ne bi trebalo prelaziti kad je u pitanju komunikacija s drugim ljudima ako želiš biti učinkovit ili ćeš ih lagano ako si, ako si, ako si faka dobro, znači ćeš to liniju malo pomaknuti znaš to je ono što ja respektiram kod ljudi koji su faka u prodaji ili utjecanju oni tu liniju znaju pomaknuti bez da se ta osoba uopće primijeti iz druge strane da se linija pomakla. je mm. I odjednom tebi dozvoljavaju puno više nego što bi dozvolili nekom drugom. Mm. A to je u to umjeće, onda opet da si postao njima interesantan, autentičan, zanimljiv, da žele čuti još od tebe. Da li to u konačnici se zapravo svodi na, na, na na kvalitetu tog odnosa, a zapravo ono što e, zaljepi taj odnos i ovaj, učini ga kvalitetnim je zapravo povjerenje, tako? E, pa to je još jedan razlog e, zašto, to je u biti, ha, neću reći još jedan, možda jedini razlog zašto je još ja vidim budućnost čovjeka u, u recimo, u prodaje. E, ne znam koliko pratiš m, razvoj prodaje, tehnologije trendova pratim, Ja ih nekako pratim, pratim jer od toga živim koliko je moguće. I, I stvarno događaju se stvari koje će dramatično već utječu, utjecale su, a još će dramatičnije utjecati na način kako se vrši prodaja kako će prodaja izgledati već u bliskoj budućnosti. Ide se prema automatizaciji, ide se prema uh, sistematizaciji, ide se prema. Hajde se doslovno prema tome da, da, da će čo, ide se prema tome da slučajno namjerno čovjek će imati relativno ili manj, puno manje prostora u tom nekom prodajnom svijetu sa svojim angažmanom i sa svojim radom. jer ja što god mm. se može automatizirati u prodaji bit će automatizirano, počevši od retaila i malo prodaje, pa do uh, kupovine i prodaje robe široke potrošnje u B2B svijetu pa do uh, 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 mislim što god se može pretvoriti u nulo i jedinice, to će se dogoditi. Ono gdje mm. ostaje potencijal za čovjeka u prodaji će biti ondje gdje, s druge strane, kupovnu odluku još uvijek donosi čovjek. Tako. A, a tu onda dolazimo do ove teme povjerenja koju si spomenuo. S tim da i tu se, tu se stvari mijenjaju. Tu ćeš morat postati još kvalitetniji još precizniji, još uh, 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 učinkovitiji u izgradnji povjerenja, jer nije isto graditi povjerenje danas sa kupcem ili klijentom ili uh, ono što je bilo prije 20, 30 ili čak 10 godina. Mm. Znači, nama, mi, mi kao, ja, ja sebe prije svega smatam prodavačem, ako govorim u užem smislu riječi, uh, onoga čime se ja bavim, m, nismo više toliko potrebni uh, ljudima koji kupuju u odnosu na to kako je bilo prije. Znaš, ne, ne, ne treba, ne, evo sad ti recimo, ne znam, evo sjediš u toj svojoj, zaista moram dati kompliment predivnoj kuhinji. I, i ja pretpostavljam da, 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 da si dobar dio kupovnog procesa oko te kuhinje donio sam. I tek... Nisam je. žena je. Ili žena. I, ja se ispričavam, ja se ispričavam ja o ovaj supruzi, ali ta odluka o kupovini kuhinje je u vašem slučaju kao možda i u mom je donesena na način da ste se puno interesirali, puno gledali, surfali, tražili i tek onda u nekom trenutku otišli negdje i razgovarali s nekim face to face. Tako je. I to je sad jedan banalan primjer koji se prenosi na sve druge prodajne branše, čak i u B2B-u, a pogotovo u B2C-u. Naš, ne, treba, ne treba više kupcu ili klijentu prodavati u tolikoj mjeri koliko mu je trebao prije. I samim tim se naša uloga mijenja. Uh -huh. I tu se onda mijenja način kako ćeš buditi povjerenje. Iako je ono tipično ljudsko i iskonsko i ono refleksno, opet treba znati kako ćeš to danas raditi. Ove nove generacije koje dolaze sasvim drugačije razmišljaju Uh, u odnosu na nas, recimo, iako možda nije to neka dramatična razlika u godinama, ali ekipa koja ima 15, 20, 25 godina, sigurno su drugačije postavljeni uh, u glavi nego, neko recimo ja koji ima sad, evo, 45-a će brzo. Mm. Um, i, i, ali ta, ne znam, čitam stalno njegov, god, šta god uh, uh, objavljuju na internetu vezano za istraživanje o budućnosti prodane profesije, spominju su uvijek dvije stvari koje će biti ključne za prodavača u budućnosti. Možda drugačije nazivaju, ali svedeti se na isto. Znači, emocionalna inteligencija i multidisciplinarnost. Ok. Ove, sad bi se smio jedan kolega koji je bio na mom trenu. Možda će ovo gledat. Kolega iz Osijeka pa mi se smijao da nikad nije čuo da to multidisciplinarnost. Ove, ajde, če... ajde, emotivna inteligencija, čini mi se da ljudi si znaju definirati šta je, kak bi kratko rekao što je multidisciplinarnost e o ali to, to će značiti narodski rečeno da ćeš morat biti dobar u više stvari istovremeno ok po, poznavati različita, različita područja poznavati dobro ne. ne onako površinski nego faktu biti u stanju o, o, iz više područja skupiti ono ključno, stvoriti nešto novo znači, i biti dvaj... Ako si dobar u multidis... multidisciplinarnosti ili u toj više stranosti, mm -hmm. a, a onda ćeš biti u stanju s... broj 2 i 2 kao 5. Tako je. A te, naše to je sad ono što je potrebno danas klijentima. Mm -hmm. Znači, prije, ili kupcima, kogo donosi kupovnu odluku i kod tebe također, ti imaš kupce i klijente i obratno. Tako. Znači, a, a, prodavač ili, a reći ovako, znači, to ja stalno pričam, možda ako ljudi opet me gledaju i prabit ću im do sada. Prije 20 godina a, glavni izvor informacija za nekoga ko kupuje je bio prodavač. Mogu se otići na sajmove, možda pročitati neku brošuru, ali glavni izvor informacija je bio prodavač danas nisi više glavni izvor informacija i samim tim gubiš vrlo jaku poziciju u, u kupovnom procesu um, jer te ja ne trebam ako ti sad meni nešto ja želim nešto kupiti ti meni ne trebaš nego ja imam danas internet i sve ono što mi nudi internet kako bih ja donio na jednu kvalificiranu kvalitetnu odluku Postoje istraživanja koja govore e, i ponavljaju se i kroz knjige i kroz istraživanja tržišta da trenutak kontakta između kupca i prodavača dolazi sve kasnije u kupovnom procesu. A dakle, kupovan, kupovni proces je ono kako ja donosim a, odluke o nečemu. Nekad je to bilo prilično na početku. A, nešto me interesira, idem nazvat e, X, pa će mi onda on reći Matu Perića. E sad, ako me nešto treba, onda aha, surfam, pa ovo, pa ono, pa gledam, pa istražujem i tek onda na kraju tu negdje na preko 50% posla odradim, onda eventualno ću kontaktirati prodavača, tražiti ponudu, sastanak i tako dalje. E sad ta multidisciplinarnost nama omogućuje uz, naravno, specifičnu sposobnost izgradnje povjerenja, analitiku, pripremu prije svega, da nađemo svoje mjesto opet bliže vatri. Naša vatra je trenutak kada se stvori motivacija promjene. Ili čak prije. To je ono, naš prodavača plaćaju za to da bi uzeo nekoga koga boli John za ono što se nudi i doveo ga do situacije, u, ja to želim. Tako je. Sad smo naši, negdje niti na nebu, niti na zemlji, ono, ovaj, i tjeraju nas, naš, iz tog procesa. I u mnogim branšama će kupovni proces se odvijati tako da više neće biti potreban niti poželjan fizički kontakt komunikacije sa nekim, nego će se sve to obavljati tehnološki. Mm -hmm. Ajde mi reci, e, znači, razvoj e, je centralna vrijednost e, ovog brenda. Mm -hmm. e, Znači, avatara kojeg sam ja zamislio je ovaj osobu ko, ko, koja bi recimo bila fit za, za ovaj brand i neko ko je fokusiran na cijelo životno učenje. Mm -hmm. Osoba koja vidi vrijednost ovaj svog osobnog razvoja, rada na sebi. E, kakav je stav, e, pošto si rekao da, da najčešće radiš B2B, ali tako, ove ovaj, treninge, treninge za treninge za, za Prodavača koji rade B2B, jel? Uh -huh. A, što znači da ti isto onda moraš prodavati svoje Prodajne treninge nekome unutar firme, jel tako? Ti zapravo To se zove ono met, meta skill Kad učiš o učenju ili ti prodaješ da bi, pro, da bi učio o prodaji da, Što da. je vrlo interesantno ovaj, da, li, da li u Hrvatskoj u, u firmama Od malih firmi do, do korporacija da li postoji ta otvorenost prema, prema treningzima bilo kojeg tipa, pa evo sad specifično tu kod tebe trening prodaje? Pa dobro, na što ću ti reći? Ja mislim da, da je došlo do jedne vrlo mjerljive i primjetne promjene. Ako ja gledam, ja sam otprilike prilike sad nekih 20, ajde, da, 20 godina u ovom poslu. Počeš od 2001. godine, u poslu baš tre, treninga? Edukacija, edukacija, edukacija. znači, pošto okay. sam ti ono naveo na početku razgovora, uh, moj prvi ulazak u svijet poslovne edukacije bio 2001. Kroz, kroz tu tvrtku koja me angažirala, gdje sam se ono, inicijalno, uh, uvijek se smijem, ovaj, uh, moja prva pozicija se zvala Matrix Manager. Matrix Manager. Da, ja dan, danas nemam pojma šta je to, ali to mi je pisalo na vizitki. Da ga šišneš, da ga šišneš nemam pojma šta to znači. Ali evo, za moje pozicije Matrix Managera u toj firmi, i ako usporedim reakcije tržišta na to da im pokušaš prodati edukaciju, onda i danas razlika je nebo i zemlja. Hvala Bogu. Znači, uh, mašala. Uh, znači, onda kad bi spomen... onda su educirali možda malo velike, to je to se negdje bilo u začetku, taj 2000, kraj 90-ih, prvo sve to bilo u začetku, to je još bio Rusvaj. Ono, uh, uh, ako je neko imao svijest o potrebi i razvoja ljudi, to su bile velike firme, ili ne znam, kad je nekoga, firma, neka strana firma kupila našu domaću, sve to onako uh -huh. ono bilo, u šta sad ovo, znaš, ono, pa onda uh, imamo neku edukaciju u to, znači da smo nešto zajebali, sad nas kažnjavaju, imaš edukaciju. <laughs> Ova, še, da, mada i dan danas to zna biti, uh, ali ne, danas danas stvarno, a mislim i potrebno nemoš ti, pa ne, ne bi bilo dobro da je jedna zemlja poput Hrvatske bilo koja zemlja ostala na istoj razini po pitanju stava prema cjeloživotnom obrazovanju kao što ga imala prije 20 godina danas je to m, svima jasno svi ulažu, ogromna je pomoć za jednu hrv, državu kao što je Hrvatska koja ima ako se nećemo lagati, ispod 4 milijuna stanovnika Imamo ogromnu ponudu različitih vrsta obrazovanja, što e, Zanatskog, što nekakvog e, Soft skills, hard skills, u različitim, u brdo smjerova, ima Samo nas trenera, ja mislim, u Hrvatskoj ima Stotine doslovno, onih koji se bave različitim e, Vidovima, usavršavanja, super je, to, mislim da je to jako dobro, plus i više, tu je još jedna stvar koja, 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 utječe i na mene, ali i na sve ljude koji se bave edukacijom i to da, su, da je naša ciljena publika danas postala puno kvalitetnija u smislu svijesti. Mogao Mogu si im probati muda po bubrege prije 20 godina. Ne kažem da sam to ja radio. Ovaj, ali, <sup> znaš, danas ti ako želiš učiti, ne trebam ti ja znači danas stvarno više nije pitanje načina ili izvora učenja da je samo pitanje motivacije danas uz ove internet mogućnosti uz sve ono što pruža internet što se tiče edukacije nema izgovora da je nešto teško dostupno ili nedostupno po pitanju znanja ja mislim ja se možda varam ali ja sam slično siguran da čovjek koji ne zna ništa može naučiti putem interneta kako napraviti svoj električni automobil i to za nula kuna ulaganja u to znanje sad ja karikiram a kamo li još ne znam sve te soft kilove kojima se ja bavim ili, ili moje kolegice poštovane kolege ili bilo koje drugo znanje tako dakle, da da ogromna je promjena tvrtke ulažu pojedinci ulažu sve više Mene iznenadi, svako toliko mi se, mislim, svako toliko nije to sad nešto dramatično, ali u usporedbi prije 5-6 godina, 7-10, Sad imam puno više upita, imam X posto više upita pojedinaca koji žele sami uh, ulagati u svoje znanje i obrazovanje, što je prije 10. godina bilo nemoguće. Čak mi se dogodilo hmm. jednom. Da je jedna osoba koja je bila na menadžerskoj poziciji i vodila prodajni odjel, sama svojim novcem financirala edukaciju svojih djelatnika zato što firma nije htjela. A, majko, to još nisam čuo. Da, da, zamisli to. To još nisam čuo. Zamisli to. To je, mislim, ali š, za mene, ok, negativno sa strane firme, ali vrlo pozitivno sa strane je. Tog, te, tog menadžera, ovaj, te osobe koja je zaista ono, Rekao, ne, ja ću to platiti svojim novcima, meni je to mojim važi, ljudima važno, ne zanima me šta firma želi, ne želi, ja to želim i to, znaš. I onda kažem ima privatno ljudi i događa se nešto, pa i LinkedIn je u konačnici, je u Hrvatskoj pravi primjer da ljudi puno rade na sebi. Tamo dolazi do razmjene znanja, razmjene iskustava. Znaš, dolazi neka nova, neopterećena ekipa, koja je na valovima onoga što se događa u svijetu, zajahala i ponosno jaše u pravcu cijeloživotnog obrazovanja. Je. Evo, to je, to je i cilj ove, ove emisije, ovih podkesta, zapravo da, da inspiriramo ljude da, da, da krenu, da neko zagrebe, možda vidi nekakav zanimljiv video, pa da nekako uđe lagano u taj svijet cijeloživotnog obrazovanja, rada na sebi, osobnog razvoja, kako god ga nazivamo, mislim da, da, je, da je pozitivan i da da sigurno se vide, vide benefiti kroz, kroz određeno vrijeme. A ti si malo prije govorio da, ja se slažem s tobom, znači, ja mislim da je medij kroz koji ljudi dan danas najviše rade na sebi i ovaj, se razvijaju, su knjige. Bilo to sad fizičke knjige anal analogne, bilo to ovaj, Kindle, bio to audio knjige koje su popularne ovaj, danas isto. Znači, to je nekakav osnovni medij koji ljudi koriste, plus ovo naravno ovaj, mm. E, sad do, došli su online edukacije kao nekakvi online videi, edukacijski videi e, i takve neke stvari, ali razlika između ovoga što ti nudiš i ovoga što, što, što sam sad malo prije spominjao je ipak je kvaliteta e, prenošenja iskustava i znanja ovaj, puno e, snažnija nego, nego što je kroz knjigu. Zato što autor kad piše knjigu on u glavi ima sliku jednog avatara, jedne osobe kojoj se on obraća i on nažalost ne može pogoditi svakoga specifično. Svi imamo, svim imamo svoje nekakve specifičnosti i tu zapravo dolazi, dolazi onda zapravo ovaj osobe kao što se ti dolaze na svojih pet minuta. Ja mislim da uglavnom ljudi koji su prošli ovaj dio uh, knjiga, interneta, članaka i svega toga uh, i sami svojeg iskustva, znači ono što su teorijski konceptualno konzumirali, isprobali u, u praksi. Ovaj, za neku završnu ono i kako bih ja rekao, najsofisticiraniju ovaj, edukaciju i razvoj ja mislim da, da, da je jako, jako bitno ovaj, da si osvijeste, osvijeste da, je, da, je, da je bitno raditi sa ljudima kao što si ti. Ja to tako vidim. No, da, vidim. Um... Ali sve, sve ima svoju ulogu, naravno. Znaš na, kako, ja, ja, ovaj, malo... M, pričali smo o tome, evo isto prije nego što smo krenuli o tome što ja radim na tim društvenim mrežama, prije svega na LinkedInu, je, to je nekako moj jedini način kako trenutno nastupam na društvenim mrežama, poslovno... Da, postoji sad ogromna pozitivna razlika u korist različitih načina edukacije u odnosu na prije 15-20 godina. Prije 15-20 godina imao si knjigu, imao si neki seminar. Danas imaš brdo toga. A ko zna šta nam tek dolazi ovaj, u vidu i virtualne edukacije? I ko, znači, možda je teško i zamisliti kako ćemo se mi to educirati za 50-15-20 godina. Znači, mogućnosti su umnogo veće nego prije. Uh, Temeljni problem još uvijek ostaje, to je, nećemo ga nazvati diplomatski izazov, uh -huh. a to je želja za promjenu. E, džaba nama i, i, i knjiga i časopisa i članaka i blogova i podcasta i intervjua i tečajeva, ako kod čovjeka mene ili tebe ne postoji želja za promjenu. A, to je taj uh, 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 inicijalni, onaj, uh, kako se to kaže... Uh, kako je nastao svemir. Big Bang. Big Bang, mani. e, da, Big Bang. Znači, taj Big Bang se mora dogoditi u svakome od nas ako se čovjek želi promijeniti. To je ono što sam ja shvatio. Jer iskreno ću ti reći, jedna od stvari koje mene još uvijek najviše iritira u mom poslu kao trenera je, i to ću sasvim otvoreno reći, a, trag koji ostavljaš za mnom, za sobom, pardon, za sobom nakon treninga. Naime, još uvijek nisam zadovoljan a, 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 dugoročnošću promjena koje se događaju kod ljudi koji dolaze na, na moje edukacije. Uspjevam, bolji sam, međutim, još uvijek nisam zadovoljan i radim na tome i recimo zato sad sam uz taj pristup tih videa pomalo šaljevih, pomalo edukativnih. Znaš, jer sam shvatio da to je nešto što ljude zna, možda malo više motivira da razmišljaju o nekoj promjeni kod sebe i tako dalje. Jer um, n, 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 uzalo ljudima stavljati znanje na raspolaganje, tim da ne kažem da je moje znanje koje ja stavljam na raspolaganje dobro. Ali, uzalo bilo koje znanje stavlja ljudima na raspolaganje, ukoliko s druge strane nije dogodio se taj big bang. Uh -huh. Znaš, oni to ne vide, um, ima ona neka stara, ja ću ti otvoriti vrata, ali ti moraš sam proći kroz ta vrata. Um, I zato recimo zaista čestitke tebi na ovom tvom projektu koji ja vidim i shvaćam kao biti nešto što nema neki profitni karakter, nego isključivo nekakav... Trenutno nikakav, da. Neprofitno, ne? Ima, ima tu neku višu vrijednost u smislu davanja nečega, ne tražeći za uzvrat ništa, što je vrlo pohvalno i svaka ti čast. I bez obzira da li će ovo pogledati sad 10 ljudi, 15 ljudi ili 1000 ljudi, dovoljno samo da taj jedan, tvoj avatar, Osjeti taj Big Bang. Znaš, ja sam imao Big Bang 2005. godine. Sjećam se kao da je jučer bilo. Kao da je bilo jučer. Uh, u toj fazi sam bio nezadovoljan nešto, pa promijenio posao, pa opet nešto nezadovoljan, pa mi ništa ne valja, pa mi svi žeciraju, pa uh, stalo nešto ljud. Nadrkan da oprostiš. Samo ti reci tako. <laughs> I jednom trenutku sam on, čitao neku knjigu, ovaj, ne sjećam se više koja je bila, samo znam da je pisala ono, ali vidiš, to je tako banalno, tako glupo, ali eto, to je bio moj Big Bang. Uh, uh, ja sam, znači, ti si odgovoran za sve što ti se događa u tvom životu. Tako je prilike išla rečenica. Znaš ono, klasična self-help izvaka na rečenica. Tako Ono, bleh. Ali evo, ja sam fucking pročitao tu rečenicu, valjda u pravom trenutku, na pravom mjestu u mom životu. I ono, rečenica je glasila, ti si odgovoran za sve što ti se događa u životu. I pogodilo je kuću. E, evo, znaš šta, pogodilo je ono, da onda meni, naš, za 180. to je ono što mi je nešto, valjda, ali kažem, banalno, glupo, malo neugodno za spomenut, ali činjenica. To je bio moj Big Bang. I nakon toga, ono, vrata su se, brate, širom otvorila, ja samo trpam što više mogu toga o znanja, o ovome, o onome, o ovome, ali valjda svako od nas treba osjetiti taj neki Big Bang. Ja ne znam kada se to događa, kome, na koji način, iz kojeg razloga, mm. ali bez tog Big Banga, znanje kao tako nema svrhu. Ajde da se kratko ovaj, osvrnemo na... Znači, Par puta si kroz, kroz, intervju spomenio da ne budem dosadan ili da ne budemo dosadni. Ja isto često se sjetim toga, neki mi ljudi komentiraju predugo ti traju ti intervju, pa brate mili, pa ko će ti to pogledat dva sata, sat i po, ko ima toliko vremena. Ovaj, jako mi je, i zato možda iz tog razloga što, što ja imam osjećaj da bi to nekome moglo biti dosadno, ne nego mnogim ljudima sigurno će biti dosadno zato i neće oni ni pogledati mnogim ljudima je možda i dosadan, dosadna tema prodaje općenito ili rada na sebi nebitno e, ali u današnjem svijetu da bi ti nekog uhvatio na internetu koji je zasičen s informacijama ovaj, imaš dosadno ono sekundu dvije tri kroz svoj video kroz, kroz svoj tekst naslov teksta sliku što god da je da uhvatiš. Ja mislim da ti radiš jako, jako dobar posao na Linkedinu i evo stvarno pozivam ono ljude, odi, odite na Linkedin, napišite Daniel Bičanić. Super inteligentno, super šaljivo, ali primjeri su ti ono svakodnevni. Svakodnevni su primjeri. Ja mislim da je to užasno bitno. Da bi, se, da bi, da bi postala ta mogućnost da se dogodi Big Bang Moraš, moraju se ljudi uhvatiti. Znači mora biti taj huk nekakav, mora biti nešto što će ih privući u tih par sekundi. A daj mi da. reci koliko ti vremena i energije recimo uh, posvećuješ tome da osmisliš taj sadržaj ili ti jednostavno ono kroz tvoj život padne ideja na pamet i imaš hrabrosti recimo. Onaj, mi ona je bio video genijalan ono kad si se namazao ispod očiju ono kao boksačke rukavice si obuku u ringu si bio pa ti slušaš gore nek, nekakav glas koji ti govori ovaj, i čak i glumački ovaj to sad nije ono Tom Cruise ili ne znam neš, nešto, ovaj, na, svjetskoj razini, ali vrlo je interesantno i zanimljivo. I mislim da si pronašao u svijetu, meni ti moja ovaj, žena mi zna reći ono, pa daj molim te nemoj otići tamo u, u, tu firmu, takav ono sa metlom u guzici, ovaj, ukočen sav nikakav ono, pa je budi opušteno, ono, budi takav kakav jesi ovaj, i kod kuće, i šta ja znam, iako ja sam po sebi, jesam ovako malo, ovaj, možda, možda ovaj, ozbiljniji, ozbiljniji. Kako to postigneš, koliko ulažeš vremena u to ovaj, i daj meni nekakav savjet, evo kako kak misliš da bi ja mogao iskočiti sa svojim sadržajem bolje. I ovo što ti radiš je genijalno, svaka čast. Ljudi, check it out. Genijalno još vidjet ćemo koliko će to potrebati, znaš, ovaj, svaka roba ima svoj rok trajanja, pa i te moje objave, ja što... vidi, um, opet, naš odgovor koji ćete sad dati temelji se na ovo svemu što smo mi pričali do sad, znači to da, da ima puno toga na tržištu, da se treba razlikovati, da treba ljudima nekako omogućiti da dožive taj svoj Big Bang moment, uh, ja u biti zovem aha moment, evo to je recimo, ja, ja, on aha trenutak, šta god to bilo upali se lampica gore, Mm -hmm. Može biti mali, može biti veliki, može biti životno mijenjajući, može biti nešto sitno. I ja volim, volim ići tamo gdje niko nikad nije bio. S tim da često zavrtiš, završiš u nekim slijepim uličicama. To je činjenica. Kad ideš tamo gdje niko nikad nije bio, ali tu i tamo pogodiš i odeš negdje gdje nema nikoga. I o, ako se to još spoji sa činjenicom da, da, da ti je to jako zabavno i da uživaš u tome, onda valjda dobiješ evo recimo to što ja sad radim na LinkedInu. Ali to je tebi autentično, je li tako? Pa, znaš šta, autentično je u mjeri da ja ti to baš puno ne... Evo, pitao si mi koliko meni treba vremena. Juče sam potrošio 15 minuta na neki video. Da ga snimim i da ga napravim i da nešto treba... Mislim, tehnički sam vrlo podkapacitiran u smislu korištenja. Ja to sve sa ovim mobitelom i aplikacijama na mobitelu. Kupio sam onaj stalak i eto, to je ono... Ideje mi dolaze stalno, Ideje mi dolaze svakodnevno imam u mobitelu evo, o, ako netko želi ovdje je zapisano sve što će raditi sljedećih nekoliko mjeseci, ideje mi stalno dolaze, jer kao što si dobro primijetio gledam oko sebe u, u životu i ovaj, vi primjećuje stalno neke uh, momente koji su interesantni, koji se mogu pretvoriti u nekako edukativno humoristično iskustvo. Uh, ja jednostavno sjednem i snimim se, malo to izeditiram i, i gotovo. Znači, jako, vremenski jako malo uložem u to. Sve je to dosta onako navrat na nos. Znam se, dignut u 11 sati, najveć u 12, u 1 ujutro, došla mi neka ideja i sjednem ovdje u ured i snimim se i vratim se nazad u krevet. Ovaj, znači, vrlo spontano. Um da to, shvatio sam opet to kroz, kroz, kroz moju nekakvu ovaj, karijeru trenera da je humor super način da se ljudima približiš i da im približiš temu koja ti je na srcu uh, ja uvijek kažem humor je naš a, to, humor je samo jedan humor je za mene kao neki trojanski konj Po kojeg ja sakrijem tu neku svoju poruku neku poantu nekakvo nekakav savjet nekakvu ideju nekakav aha trenutak i onda ga pustim tog trojanskog konja kroz, uh, kroz video I, uh, onda, onda, onda ljudi rašire ta svoja vrata svog svog utvrđenog grada, mm -hmm. puste tog konja unutra znaš to i onda se dobro zabave ali ja se nadam da ostane još nešto uh, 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 što će ljudima biti korisno na duge staze Hmm. Da se zamisle, da se sjete Ono, humor je super alat Humor je uh, ja, Drago mi je da mi ide Očito mi ide uh, uh, Nasmijat ljude uh, I drago mi je da to imam jer je super alat Da utječeš na ljude opet Ona, ona, hmm. ona, ona priča o promjenama uh, A savjet tebi uh, Samo moraš osjetiti da je to to Ja sad ne znam kako to drugačije <laughs> osjetit ćeš da je to to, to što si ti ozbiljniji u nastupu. To je možda upravo nekakva, znaš, ne baviš se ti u svom stvarnom poslu sa nekim zajebancijama. To je vrlo ozbiljna tema. Možda želiš potencirati tu svoju ozbiljnost. Možda želiš, naš, ne možemo biti nešto što nismo. Možemo malo biti nešto što nismo. Malo. Mm. I malo po malo biti nešto što nismo, pa onda na kraju postanemo to nešto što prije nismo bili, a za to treba vremena. Ali odjednom biti nešto što nisi, odjednom furat neku spiku koja nije tebi pod kožom, ne može dobro završiti. Primijeti se. Da, da. Dok god se ti osjećaš ugodno u svojoj koži, malo nategnuto jer si možda izašao u kvira nekih svojih zona ugode, a druga strana pozitivno reagira, to je to. Je. Recimo, ovaj, o, take vide kakve kak e, ti radiš, ja bi se osjećao neugodno, pot, potpuno si neugodno da, da tako nešto napravim, da tako nešto objavim. Ne samo iz tog razloga što ono, mes, da me sram nečega ili, ili tako nešto, nego jednostavno što to, to nije u, u skladu s onim što sam ja zamislio što ovaj brand je. Mm. Naravno, naravno. Evo, to. Naravno. To. I, I koga zapravo onda ovaj e, brend cilja. Kao, kao, kao osobu s druge strane. Ali, znaš kako te prekidam samo bih tu um, dodao jednu stvar možda važna ljudima koji razmišljaju o tome u tom svom razvoju i um, znači, važno je dodirnuti svoje granice ugodnosti prijeći ih uh -huh. koliko ti uh, taman toliko da te malo zaboli ali da nije baš previše sada da bolno <laughs> Tako. nije naš nije ni meni ja kad sam u to sve krenuo te vide nisam baš bio siguran kako će ljudi reagirati. Mislim, u biti, u konačnici moram priznat ono, bolio me John. Ali naravno da je u nedjelju pozadini bilo ono, a šta će oni sami, da sam ja neki, ono, malo sam, šta sam se, naravno. Ovaj, uh, pa bilo je, <laughs> bilo je komentara da sam se naduvo ili da, na čemu sam, znaš. Ovaj, Kolgot ima ljudi kojima se to sviđa, sigurno ima ljudi kojima se to i ne sviđa. Tako. Samo ne reagiraju. Uh, mislim, znaš šta, meni, meni je bilo to nešto na srcu, ja sam to želio jednostavno napraviti. Bio sam svjestan rizika da će to možda ljudima nekima se ne svidjeti ili možda će se i svima ne svidjeti, ali meni je bilo jako važno da se u tom trenutku izrazim na taj način kao trener, kao čovjek koji stvara neki sadržaj, da nema uopće filtera, znači nikakvog. E to je sad možda moj poziv bilo kome koji ovo gleda. znači imaš neku ideju, riskiraj malo, Mm. ti osjetiš da je to nešto što je autentično i što, što, predstavlja tebe u pravom smislu riječi, onom istinskom, napravi to. I e, e, ako ode na pogrešnu stranu, nema veze, barem si, banim si Ma bio to ti, dao si sve od sebe, i, a, ali ljudi to prepoznaju. ono. Treba testirati, treba eksperimentirati definitivno. Da, ja, da, i traži, da, traži, traži svoj, kako kažu, traži da. svoj glas. Tako, ali ja neću više Traži neću, svoj glas. Baš. <laughs> Ajde da se malo ovaj, prijeđemo na, na nekakve možda vedrije, zanimljivije teme. Ja sam osam godina trenirao ninjitsu, japansku dobro. borilačku vještinu. Pretpostavljam da si čuo možda to je za kao, ninjitsu. To je vesela tema. <laughs> e, to je vesela tema, da. Možda onako kako, malo <laughs> Kako, kako čovjeka na 24 različitih načina ili kako ugubiti čovjeka s kemijskom, dobro? Tako je. Ovaj, I vidim da, da, si ti, malo sam pogledao na Facebooku ovaj, tvoje nekakve objave, vidim da si u Wing Chun, mislim da, nadam se da, da, ću, sam, da ću se dobro izraziti. Wing Chun je kineska borilačka vještina, ali tako? Tako je, s tim da, da ću tu napraviti jednu zadršku. Trenutno nisam uopće u tome, zadnjih godinu, dvije dana, možda i duže, jako malo, jer jednostavno ne stižem od posla, od obitelji i tako dalje. Uh, ali dugo godina je to bio jedan vrlo važan dio uh, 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 mog života. Šta se pronašao u tome? Puf, a na šta ja se borlačkim sportovima sam se počeo baviti sa nekih 11-12 godina. Ovaj, znači tamo na krajem 80-ih uh, tekvando, pa karate, pa a Wing Chun, ne znam, kao djetetu to mi je to bilo interesantno, jer, znaš, kad dijete drugačije to gledaš. Onda su još bili oni nekakvi časopisi, bivša jugi, ring, crni pojas. Da, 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 Pa se o tome tu pričalo, pa je to... a znaš, onda ti nisi nimo, nije, nije bilo ni nije bilo interneta, nije bilo videa, ništa, sve si ti to nekako samo čitao tim nekim novinama, pa onda stvoriš tu neku svoju sliku. Pa, uvijek sam se volio baviti sportom i to mi je bilo, moram priznati, ono, ja zaista želim da moja djeca se bavi bilo kakvim sportom. Mislim da je sport vrlo važan za razvoj djeteta. A gledam sebe. Ko zna di bi ja završio u onim mojim tineđerskim godinama kad si... Da nije bilo sporta, bez obzira od to, tom slučaju bio taj borilački sport. A, a, a Vinčun Chun sam onda otkrio jer sam došao u Njemačku na studij i konačno imao priliku početi vježbati neki Wing Chun. Svim tih ima sad milion stilova, da ne ulazimo. Mm. A onda sam konačno pronašao neku osobu gdje sam se fakat pronašao u tome što je on radio i to mi je bilo cool. I, uh, uh, ali to je sad vjerojatno ovaj neka faza mogu života koja je odavno prošla u tom smislu da, sam se, da ću se s time baviti kao što sam se nekad bavio. Ako se opet počne baviti, to će biti na nekoj rekreativnoj ono, bazi, samo da je način vremena. Mm -hmm. Ali sport važan, da, definitivno. Ninjutsu isto, bio jedan od sportova koji me onda interesirao, samo u Rijeci toga nije bilo. Aha. Znaš, ovo, ali sjećam se ja i tih članaka, i ovoga, i onoga, i... Ma pa cool, Ja sam ti cool. bio čak u, u Japanu, pored Ozbjeda. Tokije, jedno mjesto Noda, da bio sam kod ovog glavnog senseja u Hatsumi Masaki, da, da. Da, svaka čast. I kako je to iskustvo da, da. bilo? Genijalno, genijalno. To sam ovaj bio 2016. Još uvijek sam bio u žiži svega toga. Kad sam ovaj, se preselio u Zagreb, onda sam ovaj, stao s tim. Ali vrlo interesantno. Jedan onako zanimljiv svijet koji meni pasao u to vrijeme. Ovaj, sad sam u nekim drugim sferama, drugim stvarima. Tako da, ali genijalno iskustvo. Ono, bio sam dva tjedna tamo. Ovaj, dva tjedna smo išli na treninge i zanimljivo baš. Spos. Da, to vidiš to, to ovaj... Onaj ludi dedica sa, sa onom ljubičastom, kosom. Ljubičastom kosom, kosom da. <laughs> ne, znaš šta, mislim da je to, mislim da je to jako važno. Bilo što. Na naš slučaj su to bili borlački sportovi. Dobar dio mog života je to bio jedan od glavnih mojih interesa. Kod tebe ni džutsu, kod nekog trećeg, ne znam, biciklizam, tako. Bilo šta. Me, to je ono što ja, recimo, sad meni fali jako, moram priznati, evo. Nekakav ako... ispušni ventil, da. Ma da, jednostavno, trenutno sa obitelji, ovim i onim, um, to je jedan dio mog života s kojim trenutno nisam zadovoljan. Mm. Ajde, uvijek se da popraviti. Pa ja o. se nadam, ono, kupio sam biciklu prije godinu dana. <laughs> Eno, i iskupila je šest kilometara. <laughs> Ovo, ali, ali da, da, ono, definitivno, mislim da je to, mislim da je to jako važno. Ajde, ajde, ajde da par nekakih brzo poteznih, ovaj, koji ti je najdraži način rada na sebi? To se kroz, to se mijenja kroz godine, Šta ti prvo padne na pamet sada? Znaš šta, nekad sam volio čitati knjige jako puno. Sad i nemam vremena i... E, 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 evo, sad trenutno e, e, sam se pretplatio na masterclass. Ne znam da li... A, super je. Da. Odlično. Prat, pratim ih. Zato što e, meni je ideja nešto od ovoga napraviti tako. Masterclass sam uzeo prije, ne znam, 5-6 mjeseci i to mi je super. Da. Kula e, cool ekipa tamo. znam da ljudi koji gledaju ovaj intervju znaju o čemu se radi. On baš vrhunski ljudi na svojim područjima ti drže predavanje u obliku video uh, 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 sadržaja. Kad stignem, pogledam ono ne znam. Kad, tako, to, mi, to mi paše, to je ja način kako, kako radim na sebi. Uh, drugi. Uh, pokušavam sebe samog više analizirati zadnjih par godina. Ok, na koji način to radiš? Pa, znaš, ako sam ti rekao da ljudi nekad, uh, uh, a to činim ja da se razumijemo, imaš onda taj set vještina, ali ga koristiš samo u nekim situacijama, a drugim ih ne koristiš. E uh -huh. ja sad ja pokušavam gledati sebe kad ja to radim. Ok. Znaš, sad otiču ovaj, uh, i održat ću super tre, uh, prodajni sastanak u nekoj firmi, prodat ću im 20 treninga u sljedeći godinu dana, odradio sam fan, fantastičan sastanak, implementirao sam svoje vještine na najbolji mogući način, ja onda dođem doma i se na dijete. Uh -huh. I to me živcira sad. Volio bih da budem, a, mislim, svi smo mi ljudi i griješimo, a, ali volio bih biti kontinuiran u tome da, da, da to što znam, da koristim u različitim na, na dijelovima uh -huh. mog života. Tako je. A, da, da, budem, da bolje slušam, da bolje postavljam pitanja, da manje meljem, sad sam puno mljeo u ovom intervju, ali inače da manje meljem. Da, da prepustim pozornicu drugima, da da, slušaš, da, znači, da. da da promatram što se događa oko mene, pokušavam koliko je moguće ignorirati ove medije, nekad više, nekad manje uspije, mislim da je to katastrofa. Nisam pristana, pristalica zavjera bilo kakvih, nego je činjeni se da je tolika ta medijska zaglušenost, da nas ubijaju, ove, da jako malo kvalitetnog sadržaja dolazi do nas putem medija, ovo ostalo je sve ove, šrot i ona to isto mislim da nam doslovno truje mozak i naše misli opet nisam neki tip ono kako da kažem koji je neke ezoterične naravi znam kako to nazvat ne znam to ni nazvat ali pazim se tih medija koliko je moguće gledam te vide uhvatim se da surfam pa tražim nešto što me interesira Danas je to dosta fragmentirano kod mene. Znaš, kad uhvatiš minutu tamo, pa minutu tu, pa minutu ovdje. Ali, i znaš šta mi je važno, va? mora svako toliko doživjeti taj big bang. Mm. To mi je važno. A kroz šta doživiš taj aha? Kroz te nekakve vide edukacijske sada, kroz možda... Rekao si da, da radiš nekakav self analiz samo analizu ili takvu nekakvu nekak, reflekciju Moja self-analiza ti se sastoji od toga da se ugrizem za jezik vrlo često. Aha. Tako, ja biće niću, opet si to napravio, znaš. I onda opet to, to je ta neka vrlo banalna, sirova analiza. U, prije svega u tome kad ja pokušavam nekoga uh, uvjeriti u nešto, promijenim se, pitam da li sam ja to sad napravio na najbolji mogući način. Da li je... Da li se moglo na neki drugi način ovaj, to napraviti? A da li imaš nekakav sistem zato da, da ono kažeš ok, svaki dan navečer, pet ne, minuta ću ne, si ne, sam, ne. sa sobom ili kad, ne, kada ti dođe, dođe. Kad stignem. Znači ono kad, kad stignem, večer, djeca, spavanje, ovo ono, čitanje, priča, onda samo legnem i hibernacija. Ali ovaj, najviše volim u razgovoru sa ljudima recimo sad kad završim ovaj naš intervju, onda ću ja razmišljati o mom nastupu i reći gdje sam sve kiksao, gdje sam bio dobar, što si mogu možda mm -hmm. malo drugačije napraviti. A, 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 to, to mi je važno. Nakon svakog razgovora, prodajnog ili treninga, razmislim čemu se šta je bilo. Mislim da je važno svaki put stati na loptu, pogledati za sebe, vidjeti kako si to napravi iz toga nešto naučiti, i pro, promijeniti to u, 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 u budućnosti. Okay. E, za kraj, pitanje, kako izgleda život iz, iz tvojih snova? Uf, pa više manje ovako ako sad stvari stoje, da smo svi živi i zdravi, prije svega u obitelji, da uživam i dalje u svom poslu. I da imam psa. Imaš psa? Ja Daj, imaš psa sada? Nemam, nemam. Ali da ima. A... evo. To je ovaj, ali nemoj nikom reći evo, volio bi ima psa, opet. Opet? Da. Očito to neko u obitelji protiv psa? Pa znaš kako to već ide, ali... Na, pa, Puno ja, Slušaj, ako ih ja ne mogu uvjeriti u to, pa ko? E. <laughs> ali ne, više manje, više manje, mi je, više manje mi je, kako sad stvari stoje, moj život cool. Radim ono što volim, slobodan sam, doprinosim, ja se nadam ljudima oko sebe, uspijevam prehraniti svoju obitelj, stvoriti neku egzistenciju, budućnost ne treba mi puno. Živim na lijepom mjestu, na kugni Zemaljskoj, ovaj, ono, zadovoljan sam i zahvalan. Svaka čast. Svaka čast. Ovaj, ili ima nešto možda što te ja nisam pitao da, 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 si ti htio ovaj, možda govoriti o tome? Ne, ja se nadam da nisam ja previše dužio, što znam obično ovaj, napraviti kad pustim psa slanca opet, ali <laughs> eh, ono, Nadam se da se vidjelo da pričam sa strašću onome što radim i čime se bavim. Jer kad to prestane biti slučaj, onda ću pakuj kofere i uh, vrijeme za nešto, nešto. drugo. Da. Da. Ništa, puno ti hvala na, na, na tom gostovanju. Evo, nadam se da, da, će, da će publici biti ovaj, interesantno i zanimljivo ovaj, i da će naučiti nešto. Možda i kroz ove, ako, ako nisu u svijetu prodaje, da nauči nešto iz iz ovih ostalih životnih ovaj polja i konteksta ovaj, bilo to e, s roditeljima sa djecom bilo to sa, sa prijateljima ovaj, ili, ili tako nešto e, tako da hvala ti nastoji raditi one super videe, ovaj, uživam u njima evo ljudi pogledajte e, sigurno ćete nešto naučiti čak i ako niste u prodaji Hvala tebi na pozivu, ja se nadam da sam bio ljudima koristan, da će uh, doživjeti, ja se nadam, barem mali nekakav Big Bang moment uh, i da će im to biti od koristi, u čemu god oni dalje ovaj, htjeli biti bolji. Hvala ti. Hvala tebi na pozivu.